U Lukovac mjestu održan je memorijalni malonogometni turnir Jasmi Mučinović Okonja i poginuli borci, šehidi ove mjesne zajednice. Učešće na turniru uzele su ekipe iz seniorske i juniorske kategorije. Ovo je uvijek lijepa prilika da se okupe ljudi koji su bili sudionici tih ratnih događanja. Kada je, čije povod ovaj turnir rametli, Jasmin Mučinović izgubio život i dao svoj život za slobodu. Tim povodom ovaj turnir se organizuje kao što znate svake godine. Ove godine se kao i ranijih godina okupile ekipe mladih dječaka koji će biti neka perspektiva, vjerovatno neki od njih napraviti ako voda i karijeru. A mi dođemo tu da to na neki način veličamo i da revijalnom utakmicom otvorimo ovaj turnir. Tako je bilo i ove godine. Dobar dan, ja sam Ali Ćensar. Evo, ovako reći kako je protekao turnir, jel se svidjelo? Jeste, dobro je bila. Šta ti je bilo najbolje na samom turniru? Moj gol. Koliko ti golova jesi? Jedan postigao ili više? Jedan. Magovkić, Mersen. Evo, ovako kako ti je bilo na turniru? Bilo mi je lijepo. Šta ti se najviše svidjelo? Pa, to što je... Kako sam asistirao i... Dobro, šta ste osvojili vaša ekipa? Treće mjesto. Ja sam Emir Mamo, živim u Lukavcu, imam 11 godina. A za koji klub si ovdje igrao? Za Triumf Lukavac. Kako ti se svidio sam turnir, šta ti je bilo najljepše na turniru? Pa sve mi je bilo najljepše, nije mi bitno koje da osvojim mjesto, bilo mi je bitno da se zabavim. Dobro, evo koje je vaša ekipa osvojila mjesto? Pa Triumf 2 je osvojio četvrto mjesto, a mi Triumf prvi smo osvojili drugo mjesto. Ja sam Almin Kovačević. Za koju ekipu se takmičio? Za Šef Triumf. Dobro, evo, kakav vam je rezultat, jesu li zadovoljan? Pa ja sam zadovoljan, ne znam na ostale. Dobro, evo, šta ste najviše svidjeli na ovom turniru? Pa, najviše mi se svidlo kad smo posle taj gol i nadali smo se prvom mjestu. Dobro, jesi dao neki gol? Ne, nadam se sljedeći put. Ja sam Alen Kasmović, igram za fudbalski klub Svatova Spoljice. Evo, učestvovala sam na ovom turniru, kako ste svidio turnir? Turnir je bio zaista dobar, puno sportski, futbal je takav da ima, da sportske sreće je bilo za svakog, najbolji je pobjedio i eto. Dobro, vidimo da si dobio i za najboljeg igrača. Jeste. Šta ti evo to znači? Sve, 4. oktobar mi je rođendan, sad je 2. oktobar najbolji poklon za rođendan. Ovom prilikom proučen je tehvid za šehide, a polaganjem cvijeća na spomen obilježje u parku poginulim borcima i šehidima u Lukovac mjestu i drugim spomen obilježjima, odata je počast poginulim šehidima i borcima Armije Republike Bosne i Hercegovine. Također u okviru memorijalnog turnira organizovan je i prijem za porodice poginulih boraca i šehida u prostorijama ove mjesne zajednice. Prvo vrijeme nas je poslužilo. Onda vidjeli ste otvaranje veterana naših sinova Bosne i Polet Hrvati, onda su nastavili naša dječica, naravno, generacija do 13 godina, bilo je fenomenalno, vidjeli ste, imali smo jedan demo turnir između Kung Fu, Wushu, Shaolin. Prezentovane su borbe, odbrana od pištolja, od noža. Kasnije smo nastavili sa turnirom i eto, medalje su dodijeli na trofeji. Ja sam prezadovoljan. Nadam se da je većina, sami gledaoci, roditelji, i želim da se zahvalim naravno općini Lukavac, vijeću mjesne zajednice Lukavac mjesto. I eto, sljedeće godine nadam se da će biti još bolje i tako svake godine. Želim da se zahvalim mjesnoj zajednici Lukavac mjesto povodom poziva za memorialni turnir Jasmina Mojčinovića Okonje. Pa publika je mogla da vidi neku vrstu samoodbrane, forme koje vježbavamo i forme drvene lutke. Zahvaljujući nekolicini mještana i entuzijasta koji su željeli oživjeti uspomenu na svog sugrađana Jasmina, ali i okupiti mladost i talenat kroz fudbal, ovaj turnir tradicionalno se obilježava od 2005. godine.